Socijaldemokratski forum žena SDP-a, osnovan 8. siječnja 1995. godine s ciljem zalaganja za bolji položaj žena u Hrvatskoj i žena uopće, na području Varaždinske županije osnovao je još jedan ogranak, onaj na području općine Petrijanec. Na inicijalnom sastanku održanom u društvenom domu okupljene su dame uz podršku muških članova tako i službeno oformile ženski forum stranke. Na sastanku prisutna predsjednica foruma žena SDP-a Varaždinske županije Dubravka Bibrđić tom je prilikom istaknula kako je osnivanje ovog ogranka već neko vrijeme bilo u pripremi, što i ne čudi s obzirom na to kako su žene na ovom području zamjetno aktivne, kako na političkoj, tako i na društvenoj razini. Sada prvi općinski forum žena osnivamo ovdje u općini Petrijanec, gdje imamo sjajne ljude, sjajne rezultate, gdje je SDP na vlasti i vjerujem da žene imaju ovdje itekako što reći. Biće puno članica i danas su ovdje došle da osnujemo ovaj forum i da zapravo počnemo raditi na onome što je od interesa za žene, a toga ima puno. Čelni je čovjek općine Petrijanec, Željko Posavec, izrazio zadovoljstvo novoosnovanim ogrankom, ali je tom prilikom i istaknuo neupitnu aktivnost žena na brojnim razinama na području općine, te kako su upravo žene, zahvaljujući svojem volonterizmu, inicirale mnoge humanitarne akcije, kao i pozitivne društvene promjene na ovom području. Samo ako pogledate povijest ovih izbora, dakle mi smo 2017. godine, osim što smo zakonski trebali imati 50% i više žena na predstavničkom tijelu, dakle na listi za općinsko vijeće, mi smo taj dio ispoštovali i na listama za mjesne odbore. Dakle, kandidirali smo 50% i više žena po pojedinim mjesnim odborima, dakle radi se o 6 mjesnih odbora i tu smo praksu zapravo ponavljali i na idućim izborima 2021. godine. Dakle, u općini Petrijanec 6 članova mjesnih odbora po različitim naseljima su zapravo pripadnice ženskog spola. U općinskom vijeću imamo 4 žene, trenutno aktivne, jedna se bila zamijenila, tako da ih je bilo 5 i mogu slobodno reći da dajemo priliku ženama ne samo u lokalnoj politici, već i u aktivizmu. Ako pogledamo malo i udruge na području općine Petrijanec, i njih vode žene, dakle aktivistice koje su se u civilno društvo zapravo aktivirale na način da bi pomogle lokalnoj zajednici i organiziraju brojne manifestacije. Samo ako pogledate proteklu godinu, mi smo zapravo na mjesec imali i po 2 manifestacije na području općine Petrijanec. Prisutna saborska zastupnica Barbara Antolić-Vupora među ostalim je kazala kako je formiranje još jednog ogranka foruma žena pozitivan iskorak u još zamjetnijem uključivanju žena u sve segmente života na ovom području, te kako će to svakako donijeti nove ideje i nove smjernice rada, a samim time i nove benefite za ovu zajednicu. Imamo novi forum žena ovdje u općini Petrijanec, u Petrijancu, gdje je mladi načelnik općine Petrijanec, Željko Posavec, već vrlo dobro poznati široj javnosti, ne samo onima u Petrijancu. Dakle, jedan čovjek koji znači preokret prema mladima, prema novim idejama i prema prije svega poštenom rješavanju problema koje svaka općina, kao i druge općine ovdje u području Varaždinske županije imaju. To su rješenja za mlade, to su pitanje vrtića, škole, zdravstvene skrbi, a najviše zapravo komunalnih problema koje se ovdje zapravo koji su ovdje dosta na visokoj razini. Nakon Petrijanečkog ogranka forum žena SDP-a uskoro bi se trebao osnovati u još nekim općinama i gradovima Varaždinske županije.